Kao i svaki drugi jezik, arapski je pun idiomatskih izraza. S 422 milijuna govornika u 25 zemalja, raznolika arapska kultura nudi bezbroj arapskih poslovica i idioma. Bacit ćemo pogled na najčešće arapske izraze koji se razumiju u cijelom arapskom svijetu. Bolje je prijatelju oprostiti nego ga izgubiti. Dijete se igra sa životom dok je malo, a poslije se život igra s njim kada poraste. Zaljubljenom davati savjete isto je što i pokušavati kavez napuniti vjetrom ili sito vodom. Novac je dobar kao sluga, ali je loš kao gospodar. Veličina tvog uma rađa zavidnike, dok veličina tvog srca rađa prijatelje. Da bismo nekog savršeno voljeli, treba ga tako voljeti kao da će već sutra umrijeti. Ne živi onaj tko živi u strahu. Gospodar si riječi koju nisi izgovorio, a rob one koju si rekao. Tko ima malo novca govori, šta da radim s njim? A onaj koji ima mnogo govori, Gospode, daj još. Ako odgajaš muža, odgajaš samo njega. Ako odgajaš ženu, odgajaš čitavu porodicu. 4 se stvari ne mogu vratiti. Izgovorena riječ, izbačena strijela, protekli život i propuštena prilika. Čuvaj se žurbe, jer ona uvijek dovodi do kajanja. Onaj koji žuri govori prije nego što sazna, odgovara prije nego što nešto shvati, odluči prije nego što provjeri, kudi prije nego što se u nešto uvjeri. Ruka koja daje uvijek je iznad one koja prima. Pobjeda nad slabim je poraz. Mir dolazi kroz razumijevanje, a ne kroz sporazume. Sve što se desi jednom ne mora se nikad ponoviti, ali sve što se desi 2 puta, desit će se sigurno i 3. put. Brak je kao tvrđava. Tko je napolju, želi unutra. Tko je unutra, želi da izađe napolje. Prouči ono što se govori, a ne onoga tko govori. Srce koje voli ne gleda na ljepotu. Ako hoćeš da te svi mrze, reci svakome tko je tko. Ja sam gospodar neizgovorenih riječi, ali sam rob izgovorenih. Budi mudar na riječima, a još mudriji na djelima. Žuri da učiniš dobro kad možeš, jer nećeš uvijek moći. Tri stvari se ne mogu sakriti. Ljubav, planina i čovjek na kamili. Uzdah lijepe djevojke čuje se dalje nego rika lavova. Tko svoje tajne za sebe čuva, uvijek je svoj gospodar. Opasnost i zadovoljstvo rastu na istoj grani. Ljepota lica nalazi se u ljepoti karaktera. U zatvorena usta muhe ne ulječu.
Kad hoćeš da slažeš, prvo provjeri svoje pamćenje. Nemoj se srditi što ružin grm nosi trnje, nego se raduj što trnov grm nosi ruže. Nije sreća u tome da stalno radiš ono što želiš, već je sreća u tome da želiš ono što radiš. Zanemari nešto vrijedno i već će se naći neko da ga ukrade. Najgore što može pogoditi nekog čovjeka jeste da je besposlen i da ne voli nikoga. Priroda kiše je uvijek ista, pa ipak od nje raste trnje u pustinji i cvijeće u vrtu. Psi laju, karavani prolaze. Osmijeh je lijepa riječ bez slova. Iskustvo je češalj kojeg ti podari život onda kada ti opadne kosa. Dragulj ne gubi vrijednosti kada u blato padne. Prašina ostaje prašina i kada se do neba digne.